Kada god držim edukaciju, bilo to uživo, online, jednoj osobi, kompaniji, gostujuće predavanje, individualne konzultacije, što god naglasim ovo u pregovorima ili prodaji, nikada nemoj slagati kako bi došao do cilja. Integritet je jedino što imaš. Pozdrav! Ja sam Borno Rišković i trener sam vještina pregovaranja. Previše je filmova i mišljenja da u pregovorima ili prodaji tko koga bolje smulja, taj će bolje proći. To je toliko kratkoročno jer prije svega ljudi nisu glupi i brzo se proće glas na koji način posluješ. Dakle, ok, laž je nekada lakši izlaz, ali ne i bolji. Koliko je povjerenje bitno, govori nam čak i činjenica da postoji i u kriminalnim krugovima. Dakle, ti moraš vjerovati sučlanu svoje, ajmo reći, bande, da će ti čuvati leđa, inače si mrtav. Dakle, povjerenje je kod njih najvrijednija valuta, jer te drži na životu i štiti od neprijatelja. Jer ti kad si u bandi ne znam baš da možeš zvati policiju. Dakle, ono što je još povjerenje je i novac. Novac kao takav je papir. Dakle, novac ima vrijednost jer smo se mi ljudi tako dogovorili. Jer smo se dogovorili koliko vrijedi i kako ga koristiti. Dakle, ja ti vjerujem da u trenutku kada mi daš papir na kojemu piše 10 eura za uzvrat za proizvod koji sam ja tebi dao, da ja mogu kupiti nešto u toj protuvrijednosti. To je povjerenje. Povjerenje je nastalo kako ne bi morali sa sobom nositi 10 krava, 100 jaja, 10 kila žita da bi kupio konje. Nego da mogu uzeti novce i otići kupiti si što žele. Praktičnije. Tako da samo povjerenje, to je istina, koju integritet, je jedino zbog čega ljudi žele s tom surađivati. Dugoročno. Onda s druge strane, šta se događa? Neki ljudi predoslovno shvate da treba govoriti istinu pod svaku cijenu. Krenu svima govoriti što im je na umu. Ovo je glupo, ti si ružan, ne valja, nemaš pojma i tako dalje. Ok, u redu je nastojati govoriti istinu. Ali ne reći svakome šta ti je na umu, prva stvar. Jer to je nesmotreno, dakle, što više glupo. Za sve postoji način kako nešto reći. Reći odmah što ti prvo padne na pamet bez ikakvog razmišljanja. Ne mareći kako će se druga strana poslije toga osjećati je jednostavno lijenost. Boli me briga kako će druga strana se osjećati, ja ću prvo reći taj bol. Ja sam rekao istinu. Ja sam rekao što mislim. Pa to baš i nije tako. Dakle, najčešći problem koji ljudi odu u potpuno drugu krajnost da samo kažu prvo što im je na umu. Ne, uvijek postoji način. S čim još ljudi najčešće imaju problem je da odbiju neku osobu. Pa onda lažu. Odbijanje tuđe usluge ili proizvod. Problem da osobi kažu ne, da ne žele kupiti, pa izmišljaju razne izlike i tako dalje. Teško im je odbiti drugog jer i sami osobno shvaćaju kada im osobno kaže ne. Naročito na ono što prodaju. Na ovaj način evo, možeš osobi jasno dati do znanja da odbijanje nema veze s njom. Na primjer, način na koji ste im prezentirali i koliko toga ste im razjasnili je bilo iznimno korisno. Stvar je u tome da mi proizvod trenutno nije potreban. Ukoliko se predomislim, je li problem da vas kontaktiram. Dakle, ovdje sam napravio razliku između osobe i proizvoda. Osoba je dobro radila svoj posao, ali proizvod mi nije potreban. Postoji razlika između toga što reći i kako reći. Isto onaj najbanalniji primjer kada kažeš joj, ti si lud. Ili ti si lud. Nema isti efekt na osobu. Jedno je bilo šala, drugo je osoba itekako shvatila ozbiljno da ti misliš da je osoba luda. Ili onaj primjer što se malo vrti po socijalnim mrežama, kada ti djevojka dođe i pita dej kako mi stoji ova haljina. E sad, većina tu ljudi kao joj, nemoj da uvrijediš osobu, nemoj reći, pa ok, ti možeš reći istinu, ne moraš lagati. Na primjer, volio bih reći da mi se tvoja haljina sviđa, stvari u tome da te ne želim lagati. Ti imaš haljine u kojima izgledaš puno bolje i tako dalje. Dakle, rekao sam istinu pri tome da nisam povrijedio drugu stranu i opet sam sačuvao, ajmo reći, svoj integritet. Dakle, zašto ovo uopće pričam? Pa prije svega bitno mi je prezentirati vlastite neke vrijednosti i uvjerenja. Da prodaja ne mora biti pod svaku cijenu, jer sam imao i na glavnom 1000 vrijednih prodaja i ja sam bio tako rekao ne osobi. Jer sam to je rekao ne da ne kupi jer sam primijetio da bi to moglo odvesti još u dodatne dug. Bitnije mi je bilo sačuvati osobu nego samo zaraditi proviziju. Dakle, svaka prodaja ima svoju cijenu. Ta cijena nije samo monetarna, nego i tvoj integritet. To je jako bitno. Nadam se da će ti ovaj video pomoći. Igri se. Pozdrav!